Draga braćo i sestre, mi katolici posebno štujemo Isusovu majku Mariju. Slavlje Velike Gospe je i najvažniji hodočasnički dan u našem narodu i diljem svijeta. Danas su Marijina svetišta puna svih onih koji su došli moliti njezin zagovor, zahvaliti za pomoć i učvrstiti svoju vjeru u zajedništvu crkve. U Mariji mi nalazimo putokaz svoje nadi u teškim vremenima, utjehu i radost u svojim životima. Zato dopustimo da nas zahvati ona milost koja je i obuhvatila Mariju. Slaveći ovaj veliki dan, stojeći pred ovom velikom tajnom, stojimo i pred jednom teškoćom kako oriječiti ovo veliko otajstvo. Također je teško izreći i sve naše potrebe, razloga što nas toliko privlači ovoj velikoj svetkovini i što reći za ovo vrijeme. Koji je to naš problem i koja je naša najveća potreba? Danas, ako počnemo govoriti nešto što odzvanja nadom, ljudi će pomisliti kako govorimo krivo, jer najnormalnije je govoriti kako ništa nije dobro, kako su ljudi loši, u ovoj zemlji nema budućnosti. Pesimizam je, nažalost, postao govor koji jedini ima pravo. Što je s našom vjerom, tolikim svetkovinama, misama, molitvama? Jer očajan može biti svatko, može i onaj koji nije čuo ni za što od ovoga, čega se mi danas spominjemo i slavimo. Zato danas postavljamo pitanje sebi. Čime naše riječi odzvanjaju? Što je s našom nadom? Apostol Ivan je u izgnanstvu na otoku Patmosu. On u svojoj patnji ima sliku borbe, dobra i zla. Opisuje nam zmaja, zlo koje je tako veliko i tako jako oko nas porušilo mnoge ideale, ljudske, obiteljske, moralne i sve oborilo na zemlju. I mi ljudi smo ostali okovani prosječnošću. Ali Ivan ovdje nije očajan i nerealan. On vidi nutrinom koja je nadahnuta i ispunjena nadom. Vidi žena odjevena suncem, mjesec joj pod nogama, a na glavi vijenac od 12 zvijezda. Trudna viče u porođajnim bolima i mukama rađanja. Ova slika sunca, zvijezda, mjeseca govori nam o nebeskoj stvarnosti. Marija je uzvišena u nebesku slavu, ali je i dio nas, ove zemlje. Mjesec joj je pod nogama, jer dotiče vrijeme koje se mjeri mjesecima. Vodi nas simbolično i u biblijski svijet, ovaj broj 12, broj plemena izraelskih i broj apostola, i govori nam o porođenim bolima i bijegom u pustinju. Kao da upućuje kako se teško rađa dobro, kako se teško rađa nada i kako smo sve više protjerani u pustinju osamljenosti. U ovoj slici vidimo kako govori vjernik, do kraja realno, svjestan moći zla i težine, ali on vidi nadu, ženu koja rađa sina muškića, pobjednika nad zlom. Pavao u poslanici Korinćanima govori o najvećoj nadi za čovjeka, a to je Kristovo uskrsnuće. U svojoj zemaljskoj okovanosti obasjava nas svjetlo nade koje sija Kristovim uskrsnućem. Krist nije dokinuo smrt, ali ju je pobjedio i zato je Krist naša nada, a nada ne postiđuje, kaže sveti Pavao. U svjetlu Kristova uskrsnuća promatramo i Marijino uznesenje. Marija je zvijezda koja nas vodi suncu, koja je granula i obasjala sjenu smrti. I kada govorimo o tjelesnom uznesenju na nebo, to ne znači da je nekoliko kostiju i krvnih zrnaca negdje sačuvano zauvijek. Time je izraženo nešto mnogo dublje. To naime ne znači da od čovjeka postoji samo dio, ono što nazivamo njegovom dušom. Dio istrgnut iz njega, dok bi drugo sve propalo. Sve ovo znači da Bog ljubi i poznaje čovjeka u njegovoj cjelini, kakvi smo mi sada. Besmrtno je ono što sada nastaje u našem tijelu, u kojem trpimo i ljubimo, u kojem se nadamo i radujemo, u kojem smo žalosni, u kojem idemo naprijed kroz vrijeme. Ono što sada raste u našem tijelu, to je neprolazno. Čovjek koji stoji, živi i trpi u ovom svijetu, u samom će Bogu imati svoju vječnost. Kršćanstvo ne obećava samo spasenje duše u onostranosti u kojoj će sve ono što je bilo dragocjeno i vrijedno u ovom svijetu nestati. Kao scena koju smo jednom izgradili i koja više ništa ne znači, nego nam obećava vječnost onoga što se događalo na zemlji. To nas danas treba ispunjati posebnom radošću. Slušajući evanđelski ulomak, možemo naslutiti što je radost, što je susret, što je vjera.
Marija u pohodu Elizabeti govori riječi koje ćemo, mi moleći zdravo Mariju, 1000 puta ponoviti. Blagoslovljena ti među ženama. Marija je svojim čistim činom slobode izrekla da i učinila rascjep u ljudskoj povijesti kako bi naš Bog u hladnoći ovoga svijeta upalio plamen ljubavi. Naš Bog nas toliko voli da nas grije plamenom majčinske ljubavi. I zato dopustimo Gospodinu da nas tim plamenom zahvati u cjelini.